Najveći frizerski događaj Zagreb Hair Show okupio je najbolje od najboljih. Tako je 14 vrhunskih zagrebačkih frizerskih stručnjaka i salona imalo priliku predstaviti svoje autorske kolekcije frizura za iduću sezonu. Ništa ne bi bilo moguće bez Obrtničke komore Zagreb, koja je odgovorna za ovaj pravi frizerski spektakl na kojem je prikazano čak 140 modela novih frizura i stylinga kose. Ovo je jedna stvar dokaza da obrtnici i veliki broj frizera su ipak složni i da su mogli prikazati Zagrebu i zagrebačkoj publici ono što najvjerojatnije dostignuće u Europi, od tehnike, od frizura pa do svih onih ostalih kemikalija i sve one stvari koje se trebaju upotrebiti za frizere. Zagrebački frizeri su na taj način pokazali kako svojim znanjem i vještinom mogu držati korak sa najvećim svjetskim frizerima. To je znak da obrtnici žive, da obrtnici rade i da obrtnici prate trend sav što se događa, a naročito frizeri da i ne preskoči vrijeme, da ne pregazi neka tehnika i tehnologija. Znači to su mali saloni, to su ljudi koji svakodnevno rade, trude se u svojim salonima, znači raditi na nekim svakodnevnim klijentima i oni su zapravo nastupali rame uz rame, bok uz bok sa doista najvećim svjetskim imenima. Zaista smo kao organizator ponosni jer je događaj privukao doista frizere iz cijele regije, tako da smo danas imali goste iz Austrije, Engleske, Makedonije, Crne Gore. Zaista veliki internacionalni dan u Zagrebu koji je privukao preko 2000 posjetitelja iz cijele regije koji su bez zadrške podržali rad hrvatskih frizera i ovaj frizerski spektakl. Upravo smo ispratili naše goste Engleze. Njihova poruka je bila da su doista iznenađeni kvalitetom rada naših hrvatskih frizera. To nam je velika čast jer mi smo mala zemlja i često se osjećamo da smo možda mali, da je nekakav London puno veći. Veći je, ali ja sam sigurna da je ovdje ljudi jednako vrijedno rade, jednako se trude kvalitetno raditi i veliko je zadovoljstvo kada imaju priliku prezentirati taj svoj rad. Upravo je zato od iznimne važnosti da se u Zagrebu održava ova manifestacija, budući da stanje u frizerskoj struci baš i nije tako idealno. Što se tiče frizerskih manifestacija, uvijek je dobro biti prisutan i volimo svoj posao. Struka nam je dosta trenutno na niskoj ljestvici, naspram recimo modne, gdje bez frizure nema ni odjeće i kontra, tako da se mi međusobno moramo povezivati i stvarati nekakvu sinergiju, čisto da opstanemo na ovom tržištu. Smatramo našom dužnošću drugim frizerskim salonima koji su tek u fazi rasta omogućiti tu priliku da pokažu što znaju. Tako da užasno cijenimo rad naših kolega, podržavamo rad naših kolega i mislim da je ta nekakva podrška obostrana i sa njihove i sa naše strane. Iako je podrška prisutna od početka, Hair Show je imao 3-godišnju stanku zbog recesije. No unatoč lošim gospodarskim prilikama, napredak naših frizera je vidljiv. Vidljivo je da oni iz godine u godinu, kako su dobili priliku, uče i koriste te nekakve alate da rade sve bolje i bolje šove. Tako da je pomak fantastičan, zaista sve ide u pozitivnom smjeru. Za dobar smjer naših frizera, ali i događaja vrhunske kvalitete, bilo je potrebno uložiti puno truda. Za nas je to značilo da doista s tim pripremama treba krenuti na vrijeme i mi smo zadnjih 6 mjeseci doista radili intenzivno na tim pripremama jer smo zadali vrlo visoke ciljeve, dakle kao da organiziramo nekakav event koji se zbiva u središtu Londona. A što je sve potrebno da zna svaki frizer koji je tek u potrazi za uspjehom kako bi se njegova kolekcija frizura našla na sceni Zagreb Hair Showa u nadolazećim sezonama? Puno rada, puno vremena slobodnog potrošenog što na lutkama, što na modelima, što puno strpljivosti i rezultati su tu. Niko nije preko noći, svi smo krenuli od metle, tako da mislim da treba samo biti ustrajan. Upravo je taj rad, trud i upornost naše frizere smjestio na vrh frizerskog svijeta, što su i ovaj put pokazali svojim veličanstvenim frizerskim kreacijama.